dragi gledatelji i prijatelji TV Obločica, dobar vam dan. U prvom današnjem prilogu pogledajte polaganje vijenaca za poginule hrvatske branitelje povodom Dana pobjede, Dana domovinske zahvalnosti i Dana branitelja. U povodu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja koji se obilježava 5. kolovoza, predstavnici grada Križevaca i udruga proizašlih iz domovinskog rata položili su vijence i zapalili svijeće na spomen obilježju u Perivoju ratnika, na ulazu u prostor bivše vojarne u Križevcima. Pa evo danas smo delegacije branitelja, roditelja i grada Križevci sa političkim strukturama i strankama položili vijenac u povodu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Zajednički smo odali počast našim poginulim braniteljima koji su najzaslužniji i koji su zapravo najviše dali za ovo danas što mi uživamo, mir, slobodu i nezavisnu i demokratsku Republiku Hrvatsku. Ovi branitelji vrlo se rado prisjete svojih ratnih suboraca koji su nažalost poginuli u nesretnim 90. godinama za Hrvatsku. Pa tako svake godine po nekoliko puta odaju počast polaganjem vijenaca, ali su i uvijek tema njihovih razgovora na zajedničkim druženjima branitelja. Pa to je zapravo najmanje što možemo mi dati u žrtvu koju su oni dali za Hrvatsku i naša obaveza da gajimo sjećanje na naše poginule branitelje i time im da odajemo zahvalnost za sve što su dali. A dali su zapravo sve, dali su svoje živote za današnju Hrvatsku. Križevačke ratne postrojbe uvelike su doprinijele obrani i oslobađanju Slavonije svojim snagama. No danas, gotovo 20 godina nakon završetka domovinskog rata, križevački su branitelji složnošću i uvijek spremni za pomoć volontirali 10 dana u Gunji, slavonskom mjestu koje je stradalo u poplavama. Pa je ovo naša udruga branitelja na poziv Ministarstva branitelja odazvala se i volontirala 10 dana u Gunji. Mi smo tamo pomagali stanovnicima Gunje u pripremi njihovih kuća, u obnovi. Najviše smo radili zapravo na skidanju žbuke, glazure, da im se zidovi mogu osušiti kako bi mogli nakon sušanja oni krenuti u obnovu. Usput smo mi i pomagali Gunjanima u popraku njihovih poljoprivrednih strojeva, traktora, kombajna, tako da smo se i na taj način mi zahvalili stanovnicima Gunje i ono što su oni pretrpjeli u Domovinskom ratu. Mislim da kao što smo se odazvali i na poziv Hrvatske u obrani domovine, tako smo se sad odazvali na poziv stradalih stanovnika Gunje. Naravno u ime roditelja, branitelja i naravno svih poginulih zahvaljujem se prije svega građanima grada Križevcima i ostalim u općine Križevci na doprinos u Domovinskom ratu i čestitam na današnjem danu. Održano je darivanje krvi u Križevcima i ovog se puta prikupilo više krvi od očekivanog. Pogledajmo. U Križevcima je održano još jedno u nizu darivanje krvi. Općenito građani u Hrvatskoj su česti darivatelji krvi, a Križevci također dobrostojeći te se uvijek rado odazovu na ovakve akcije darivanja krvi, te se svaki puta prikupi više doza krvi od očekivanja. Više o prikupljenim dozama poslušajte u nastavku. Pa mislim da su naši sugrađani dosta osviješteni, ali evo svake godine bilježimo sve više i veći broj donacija krvi tokom godine. Mislim da su tokom svog školovanja i života došli u situaciju da je nekom potrebna bila krv, pa su onda odlučili da će i sami darovati. Pa Križevci su dosta dobro pozicionirani, to bi možda mogli bolje sa gospođom ravnateljicom razgovarati, ali naše akcije u Križevcima su uvijek dobro posjećene, veliki je broj davatelja, manje više svaki put prebacimo onaj planirani broj koji je tu, tako da smo jako zadovoljni.
Evo, u prvi šest mjeseci prikupili smo 621 dozu krvi, planirano je bilo 550, s tim evo da je u trećem mjesecu je prema uputi Zavoda za transfuzijsku medicinu iz Zagreba bilo na zalihi dosta krvi, pa su evo i smanjene količine, ali sada uvijek u ljetnim mjesecima je povećana potreba za krvlju, pa je evo jučer već 108 doza prikupljeno u akciji od 12 do 18 sati. Evo zahvaljujem svima koji su se odazvali akciji, a sada evo preko 80 doza već imamo i očekujemo nešto više od 110 doza ovaj današnji dan. U ove ljetne dane, kada je veći broj ljudi koji borave u Hrvatskoj, povećan je broj potražnje za dozama krvi. Krv koja se ovdje daruje putuje u sve dijelove Hrvatske, pa je potreba za krvi svakodnevno još veća. Nama je svakodnevno u Hrvatskom zavodu za transfuzijsku medicinu potrebno nekakvih 350 do 400 doza, jer opskrbljujemo i zagrebačke bolnice, i Koprivnicu, i Ogulin, i Karlovac i tako dalje. Znači dnevno nam je potrebno po prilici toliko doza. Pogotovo sada u ljetu treba još i više s obzirom na velik broj turista koji je na našoj obali. Mi gotovo svakodnevno šaljemo neke doze krvi i za Split i za Šibenik. Gdje god je potrebno, surađujemo međusobno da bi imali na području cijele Hrvatske dovoljno krvi za sve pacijente. Iz mnogogodišnjeg iskustva doktorica Tatjana iznosi darivatelje koji su najviše puta donirali krv, a broj darivanja zaista je pohvalan. Imate jednog darivatelja iz Ivanić grada koji ima preko 300 donacija. On je istina darovao i na staničnom separatoru. To je aparat koji uzima dio krvi, ali se isto broji kao donacija pune krvi, jer se isto tako uzima 4,5 deci do duše plazme i trombocita. Znači on je, ja mislim, rekorder što se tiče broja, a za punu krv imate daleko, daleko puno davatelja koji su već i preko 100 puta dali krv. Punu dozu krvi. Popričali smo i sa jednim darivateljem krvi. Osjećaj ispunjenosti i sreće zbog toga što svojom krvi može spasiti nečiji život i kaže kako nitko od nas ne zna kada će nas i što zadesiti, te će svakako darivati krv i u budućnosti. Tak, jednostavno, sam htio znati krvnu grupu da vidim koja je. Htio sam odavno zapravo, ali od prošle godine, danas mi je šesti put za davanje krvi. Jedno dobro djelo, niš drugo. Posebno nešto, ne? Ono što meni fali, ja mislim da drugome mogu s tim pomoći, da pače. Nikad se ne zna, možda i meni nekad zatreba, tako da dobro dođe u svakom slučaju. Dok bude zdravlje dopuštalo, uvijek. Kako svakom akcijom darivanja krvi već nekoliko godina unazad dolazi do povećanog broja darivatelja, pa samim tim i darivane krvi, a tu nastaje i potreba za širenjem službe koja prikuplja krv, čiji su djelatnici posebno ponosni na sve više mladih koji se uključuju ovakvim akcijama. Pa naša služba se u stvari širi. Mi imamo redovite akcije koje su organizirane po cijeloj Hrvatskoj u principu svaka 3 mjeseca, odnosno 4 mjeseca u nekim područjima. Velik broj mladi ljudi se ipak uključuje u davalaštvo krvi, pa je stoga i veći broj doza koji smo prikupili tokom godine. Darivanje krvi zaista nije teško, te bi svakom građaninu trebalo biti drago što može na ovaj način pomoći ljudima, ovim humanim činom koji ne košta ništa, a znači život. Evo mogu još samo reći da zahvaljujem svim ljudima na humanosti, na odazivu, iako su ljetni mjeseci, evo vrijeme godišnjih, naši darivatelji se uvijek odazivaju. U Križevačkoj okolici asfaltiraju se nerazvrstane ceste, pa je tako ovaj tjedan dovršeno 1300 metara asfaltiranja. Pogledajmo. U mjestima Veliki Potočec i Široko Brezje završeni su radovi asfaltiranja ceste dužine 1300 metara i širine 3 metra. Poslovi su financirani iz gradskog proračuna i samih mještana Velikog Potočeca i Širokog Brezja, a tko je izveo radove na ovim cestama te koliko je bio ukupni iznos radova, poslušajte u nastavku. Pa evo, sama inicijativa potekla je od mještana Velikog Potočeca i Širokog Brezija koji su uspjeli sakupiti jedan dio novaca kojima se financirala ta cesta, izgradnja 1300 metara dugačke trase i 3 metra široke povjerena je nakon provedenog javnog natječaja poduzeću za ceste Bjelovar. Ukupna vrijednost radova iznosi 532 tisuće kuna sa PDV-om.
Iznimno zadovoljni mještani konačno su došli na svoje. Cesta je bila iznimno potrebna za ova mjesta, a potrebu za asfaltiranjem prepoznali su i u gradskoj upravi. Pa sama inicijativa je pokrenuta od mještana. Tu smo prepoznali kao i gradska uprava važnost te prometnice za mještane i odlučili smo drugi dio ceste financirati iz gradskog proračuna. Osim učestalih asfaltiranja nerazvrstanih cesta u okolici Križevaca, grad Križevci mogu se pohvaliti i drugim projektima koji su pri kraju izvođenja radova, a neki su i financirani iz europskih fondova. O čemu se radi, poslušajte u nastavku. Da, evo, to je jedan od brojnih investicijskih projekata koji se tijekom ove godine odrađuju u gradu Križevcima. Najavljeni su i novi, neki su pri završetku, uskoro nas očekuje i otvaranje zgrade bivše sinagoge u Križevcima koja je pretvorena u turistički centar, isto velika investicija koja je financirana iz europskih fondova. U zgradi će biti smještena i turistička zajednica, odnosno turistički ured, kao i brojne druge gradske udruge koje su povezane turizmom. Škola nogometa u Križevcima stvorila je podosta prvoligaških igrača. Posjetili smo jedan njihov trening i uvjerili se u kvalitetu treninga. Škola nogometa u Križevcima postoji 15 godina. Radi se o djeci raznih uzrasta, a podijeljeni su prema godištu rođenja. Tako danas u Križevcima postoji 7 kategorija djece, najmlađa kategorija su djeca od 6 godina, a kategorije su natjecateljske i prednatjecateljske. Pa škola nogometa je započela sa radom ozbiljnim 98. godine. Imamo 7 kategorija djece, mi smo od prošle godine smo uveli još jednu kategoriju, to je znači kategorija U6, gdje smo stavili kao najmlađe, obzirom da imamo u gradu 2 prvoligaša košarkaškog i rukometnoga, pa da ne što ranije, znači u što ranije fazi privučemo što više klinaca koji bi se bavili nogometom. Dalje, kada se tiče kategorija, znači imamo 6 i 8, to su predtakmičarske kategorije, U10, U12, U14, znači to su nam kategorije pionira koje se natječu u prvoj nogometnoj ligi. Iza toga su znači kadeti i juniori, od ove godine bude nekakva reorganizacija, trebali bi od ove godine igrati znači kadeti i juniori u jednoj istoj ekipi koja bi se takmičila u Ligi Zapad, znači središta Varaždin. U ponedjeljak ćemo ići na plenum u 18 sati u Varaždin pa ćemo znati točnije kje se bude radilo znači, u toj ligi. To je liga znači, u kojoj bi trebali ući Pitomača, Križevci, Virije i ja mislim da Slatine. Kako je škola sa radom započela 1998. godine, od samih početaka pokazala se vrlo uspješnom. Brojni prvoligaški današnji igrači pohađali su upravo školu u Križevcima, te svake godine proizađe iz nje pokoji igrač u prvu hrvatsku ligu. No osim talenta, vrlo je važna radna navika, treninzi, ali i podrška roditelja u ovom sportu. A svakako da ima, već ono od prvih tih generacija koje su onda krenule van od ozbiljnijeg rada, to su već bili Robert Lisja koji je znači prvoligaški golman, iza toga su bili znači i Hrvoje Ledinski koji je bio kapetan kadeta i juniora u prvoj ligi u Slavenu, iza toga su bili Tomislav Havojić, isto znači da su bili sve dečki koji su ponikli ovdje kod nas, sad trenutno najmlađi koji je znači iz našeg ovog kruga otišao u neki ozbiljni klub, to je Adriano Jagušić koji je otišao 2005. godište, koji je otišao u Dinamo, znači od nas je otišao u Sloven i Slovena je otišao u Dinamo i pred njim je jako svjetla budućnost, obzirom da na svim turnirima i svim utakmicama kada sad igralo za Dinamo pokazali je stvarno vrhunsku kvalitetu i jako su zadovoljni s njime. Međutim, vidimo već da je među 2007. i 2008. godištem koji su jako mladi, znači to su sad igrači koji su izašli iz vrtića, već tu imamo nekih par igrača koji odskaču od svih. Znači treba vidjeti kroz godinu dvije da li će imati radnih navika, jer normalno znamo svi da talenat nije dovoljno, da uz taj talenat treba biti radne navike, a i normalno biti roditelji koji podržavaju dijete u tom sportu. Škola nogometa u Križevcima od ove godine traje preko cijelog ljeta. Treninzi su nekoliko puta tjedno, a uskoro kreću i ozbiljnije pripreme za novu ligašku sezonu koja počinje krajem kolovoza. Pa mi smo ove godine, prvu godinu, da nismo napravili nikakvu pauzu, znači radili smo kompletno od kad smo završili sa prvenstvom u 6. mjesecu, nastavili smo dalje sa radom jer je bilo dosta roditelja koji su tražili da bi djeca igrala i preko ljeta, obzirom da su roditelji rade isto preko ljeta, ne. Tada smo mi dva puta tjedno radili kroz čitavo vrijeme,
Sada smo bili od 25. do 4. smo bili na pripremama na Pagu sa selekcijom djece u 8, u 10 i u 12. I sada smo se vratili natrag sa priprema i sad krećemo ozbiljno, znači krenut će se 4 puta tjedno ozbiljnim radom malim. Ja vjerujem da to dovoljno za djecu, obzirom da su još ipak njihovi praznici i djeca se hoće malo proveseliti, još malo podružiti sa prijateljima. Tako da bi, znači, za naše prvo kolo koje bi bilo 24.8. kreće, da bi bili na nekakvoj top formi, koliko to djeca mogu biti. Djeca su raspodijeljena po kategorijama i godinama upravo iz razloga da razni uzrasti treniraju na svoj način. Svake godine treninzi se moraju mijenjati i imati svoj redoslijed za buduće profesionalne nogometaše. Na koji se sve način treniraju djeca u Križevačkoj školi nogometa, poslušajte u nastavku. A na treninzima, znači, djeca do 14 godina rade samo ono koliko njihovo tijelo im pruža, znači nema nikakvih utega, nema nikakvih teretana, znači to je sve, znači, na bazi trčanja i na bazi težine njihovog tijela, od čučnjeva, preskoka, nekakve trbušnjaka i takvih nekih, znači, zadaća, dok normalno do uzrasta U10 ne radimo ništa kaj se toga tiče, do uzrasta U10 radimo samo, znači, na njihovoj igri, na lopti, na zabavi, na driblinzima, na fintama, znači da bi djeca ono kaj imaju prirodno u sebi, da ih to ne sputavamo. Znači da i ne bi sad govorili ono ti sad radiš to i to, nego ono samo se stimulira kroz taj njihov rad i kroz te njihove utakmice, međutim djeca moraju imati ono svoje ja. Ne? Nakon toga 12 godina već počinju, evo danas je u 12 krenulo ozbiljno, znači to su već igrači koji idu na veliko igralište i koriste velike golove, znači tu su već malo ozbiljnije kompleksnije vježbe gdje se radi u trojkama, u četvorkama, znači već kompletne linije, obrambena, vezna linija ili napadačka linija radi zasebno svaki svoj dio i onda se normalno to sve sklapa u jednu cjelinu da bi bila ekipa kompaktna. Djeci su ovakvi treninzi od velikog značaja. Problemi nastaju što je sve više djece zaluđeno tehničkim stvarima, te ih se sve rijeđe može vidjeti na igralištu, no ovoj djeci nogomet puno znači. Trud i treninzi su im velika motivacija, te ih ohrabruju, a stječu nova poznanstva, iskustvo i motoriku. Pa jako puno im to znači, jer to tih mjeseci pol do dva, čak dva, nekakve velike rupe, više danas vidimo i sami da po igralištima sve manje djece ima i djeca se najviše doma zadržavaju ili su na tabletu, laptopu i na kompjuteru, tako da ih je na igralištu jako malo. Kad dijete tjedan dana ne trenira, ali dva, već je vidljivo je kaj se događa s njim, znači vidi se nekakav pad. Međutim, kad bi tih mjeseci pol, mislim, bilo previše. Ovako nekakav kontinuitet, znači lagano, barem dva puta tjedno da oni osjete loptu, da se stalno igraju, da se druže malo, da se nekakva ekipa skupi, već im to puno znači, a vjerujem i roditeljima normalno rasterećenje. Ipak u subotu, onda kad napravimo subotu ili nedjelju neku prijateljsku utakmicu prije podne, ipak roditelji su slobodni s posla, iako danas roditelji radi od jutra do mraka isto, pa dođu malo, pogledaju si svoju djecu, malo se podružimo, to zajedno porazgovaramo, pošalimo se i jednima i drugima je odmah lakše. Prvi Copacabana festival organizira se u mjestu Gračina, a trajat će cijeli ovaj vikend. Pogledajmo o čemu se radi. Copacabana festival, prvi u nizu festivala koji je grupa zaljubljenika u sport i rekreaciju pukom slučajnošću došla na ideju za organiziranjem. Zajedništvom i složnošću te dobrom organizacijom uskoro su krenuli u akciju i festival je organiziran. Pa evo, puka slučajnost u pravilu. Bili smo na kavi, sjetili se da treba nešto malo promijeniti, neka nova ideja se rodila sasvim na kavi. Evo. I ideje za sport i sve, znači turnir u PS-u, odbojka na pjesku, nogomet na pjesku, ninja ratnici. To je naknadno za ninja ratnici je došlo, ali jednostavno sve je krenulo od tog pjeska i evo. Nadamo se da bude zaživjelo sljedeće godine. Festival se organizirao u mjestu Gračina, 6 km udaljen od Križevaca, a za lokaciju festivala najzaslužniji su sami inicijatori, već dobro poznata složna ekipa Gračina Boys, koji uspješno često organiziraju sportske i rekreacijske događaje za sve naraštaje, te uvijek pripreme dobra druženja. Pa malo taj ruralni dio, jer pa svako koga zanima, mislim da mu nije napraviti od centra grada Križevaca nekih 6 km do ovdje, doći, evo, veselit se, malo igrat nogomet, bacat se u bazen, one koji ne završi kao ninja ratnik, pada u,
u ribnjak i tako, kupanje u bazenu kojeg nadam se da budemo sad napunili. Evo. Mislim da smo još neke stvari puno bolje napravili od zamišljenog. Potegnuli smo stupove rasvjetu koja će ostati tu i za sljedeću godinu. Znači ovo je prvi festival koji mislimo raditi, mislim i narednih, znači godina. Tako da sve ovo što smo sad napravili će ostati. Festival traje ovaj cijeli vikend. Biti će natjecanja u raznim sportovima, poput nogometa na pjesku, odbojke na pjesku, turnira u pesu, ninja ratnik i slično. Svi posjetitelji su dobrodošli te ih svakako očekuje vrhunska zabava i mnoštvo ljudi. A možete se okušati i u natjecateljskim sportovima. Traje do nedjelje. Od 15 sati počinje ovoga, znači, sve igre. Znači natjecanje u PS-u, znači, ninja ratnik ima dosta prijava, između 60 i 70 prijava. Znači da će to trajati i do daleko u noć. Nakon toga je DJ Iggy zabavlja, znači, publiku. U subotu je DJ Renik. Sve se odvija, znači u petak i subote, s time da u nedjelju, znači, još imamo, znači, finale, znači izbor za najboljeg nogometaša i tako dalje. Pa evo, svi oni koji su prepoznali ovu ideju i trud i sve, mislim da će biti super i da mogu uživati i tokom dana, ne samo od 5 sati kad počinje program, doći sa svojim djecom, igrati se na pjesku, zabavljati se uz glazbu, mogu se okupati u bazenu, mogu oni najjači u ribnjaku i evo, to je to. Sajam knjiga održava se na glavnom gradskom trgu u Križevcima, a humanitarnog je karaktera. Pogledajmo o čemu se radi. Na glavnom gradskom trgu u Križevcima otvoren je sajam knjiga. Sajam koji kroz prodaju svojih knjiga pomaže selima u Slavoniji koje su stradala od poplava. Ovako, ove sajmove knjiga održavamo povodom, nažalost, ove nastale situacije u Slavoniji, pa da koliko toliko pomognemo ljudima koji su unesrećeni u tim poplavama. Jel? Ovu akciju provodimo nazad 2 mjeseca. Prisutni smo na trgovima širom Hrvatske, kako na Jadranu, tako i u Zagrebu i ovim sjeverozapadnim dijelovima Hrvatske. Nakon svakog sajma 20% od ukupnog prometa uplaćujemo na žiro račun Crvenog križa koji je upućen građanima u Slavoniji. Jel? Odaziv za kupnju knjiga je dobar. Osviještenost građana sa problemom u Slavoniji je velika, te građani kupe pokoju knjigu koju inače vjerojatno i ne bi kupili. Pa ima odaziva i vrlo povoljno. Oni izražavaju prema tome i u više navrata i kupe neku knjigu, jako možda i ne bi kupili, ali ajte već kad je za pomoć, jer ne znamo kad se to naravno može dogoditi. Jel? Pa tako da je prilično dobar odaziv građana na takvu akciju. Širok je asortiman knjiga na ovom malom sajmu, a cijene su već od 10 kuna. Sajam će se u Križevcima održati idućih 10 dana, pa ako ste zainteresirani za knjige, kupnjom ovih knjiga činite i humanitarno djelo. Pa vidite, mi imamo knjiga već od 10 kuna, pa nadalje neke najskuplje knjige su nam do 69 kuna, različitih priručnika, rječnika, psihologije, beletristike, povijesnih knjiga, priručnika za obradu vrta, cvjetnjaka i takve stvari, jel? Imamo i dječje literature, slikovnica, bajki i tako, svega pomalo, jel? Pa ostaćemo 10 dana, jel? Znači, tako uglavnom po 10 dana odrađujemo takve sajmove. Dakle, ajte, u današnje vrijeme je teško prognozirati nešto unaprijed, jel? Situacija nije baš sjajna, knjiga je, nažalost, na dosta niskim onim ljestvicama prioriteta u kućnom domaćinstvu. Zbog same financijske situacije. Mislim, vidim, ljudi gledaju, promatraju i tako dalje, ali ipak je problem novac danas. I za kraj donosimo vam kratke nastupe kulturno-umjetničkih društava sa potkalničkog područja. Pogledajmo. Thank you.
Bilo je to sve za ovaj tjedan, dragi gledatelji. Posjetite Copacabana festival u Gračini i ugodno se zabavite. Lijepi pozdrav i doviđenja.